Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto teme. Biti će jako zanimljiva tema, skicirat ćemo ovdje neke poveznice, neke ljude, neke najveće svjetske mjenjačnice, neke projekte. Sve ćemo to stavljati u neku formu i onda ćemo možda zajedno donijeti neku odluku, neko mišljenje. Što vi mislite, da li je to, da li smo na pravom tragu? U ovom videu biti će mi važno dvije stvari samo od vas. Prva je da date neko svoje mišljenje, sad kako priča se bude odvijala, sudjelujte u komentarima, napišite što vi mislite o ovome i koliko bi ovo moglo utjecati na cijenu projekta s kojim ćemo se baviti. I naravno podsjetnik, rekli ste da volite da vas podsjetim jer zaboravite, dajte jedan jedini like ispod, puno će pomoći u razvoju ovog kanala. Ovaj projekt pratimo mjesecima, već dugo o njemu pričamo, međutim jedna stvar mi je sada jako zanimljiva, brutalna poveznica i da li je to taj trenutak nakon kojeg će projekt postati mainstream, s tim se bavimo. Nemojte zaboraviti, imate ljetni popust 32% na kripto istragu u korekciji, cijena je u korekciji 32%, link vam je u opisu, kogod želi nakon par dana isporuka u cijeli svijet dostavljaju. Tako da s tim se bavimo i nemojte zaboraviti kriptoteme.io, novi portal u svako doba dana, najnovije vijesti iz kripto svijeta. A mi ćemo sada pričati o projektu Hello. Stanite sekundu, nemojte sad odmah izaći iz videa, možda vam ova informacija može promijeniti život. Ako niste investitor u token Hello, nema problema. I mi drugi investiramo u mnoge druge projekte itd. Međutim, jako puno ljudi, jako puno mojih gledatelja investiralo u ovaj projekt. Bit će to najveći show na svijetu ikad viđen kad je kripto u pitanju. Zadnjih par dana, ako ste pratili, vidjeli ste šta se događa. Snimaju u studiju gdje je sniman Batman u Hollywoodu. Vidjeli ste koja je to razina produkcije. 13 kameramana samo snima, plus svi drugi uključeni. Znači, bolesna priča. Mi smo sada ovdje na tragu da povežemo jednu ludu priču. Do sada već, i bez ove priče koju ćemo sad povezivati, ova priča već do sada ima bolesna i brutalna imena koji su uključeni unutra. Vjerojatno ako imalo pratite kripto svijet su vam ovi ljudi poznati. Ajmo krenuti sa desna, znači Ran Neuner, nekoliko stotina tisuća followera, znači velika zajednica. Pazite, sad ove podatke koje ćemo sad proći, uvijek imajte na umu da ovaj projekt ima samo 22 miliona market cap u ovom trenutku i samo 12.000 holdera i nitko živ još uvijek uopće ne zna za Hello token. Priča se samo o projektu, priča se o show. Kad ljudi saznaju priču, kad to pogledaju malo bolje, e onda očekujemo lude stvari ovdje. Zato je važno kad vam sad pokazujem ove ljude da shvatite koliko smo mi tek na počecima i kako nitko od ovih ljudi uopće ne priča o tokenu, oni samo razvijaju projekt. Znači, Ran Neuner, stotine tisuća ljudi ga prati, ovaj kit još uvijek mu taje ime. Ja bih volio da je Alex Becker, ali vidjet ćemo ko će biti. Međutim, broj 3, Anthony Scaramucci u top 100 najmoćnijih ljudi u svijetu financija, u top 50 najmoćnijih ljudi u kriptu, znači venture capital fondovi, mega igrač. Wendy O, znate ako pratite kripto teme, kriptovalute, jedna od najjačih ljudi iz kripto svijeta na TikToku, jaka je i na Twitteru, na YouTubeu, stotine tisuća followera također, znači doslovno jak igrač. Braća Altcoin Daily, oni su koproducenti, oni nisu samo kitovi, oni su i sam dio projekta, znači najveći YouTube, jedni od najvećih YouTube kanala na svijetu, u biti oni imaju 1,2 miliona, ja mislim, i 1,4, sve skupa 2,6 imaju sve skupa followera, Twitter i YouTube. Mario Nafal, u ovom trenutku najveća zvijezda Twittera, čovjek koji ima najveći Twitter space, znači broj 1 trenutno na Twitteru. Ovo je ovdje sin od Snoop Dogga, znači ovo je malo glazbena industrija. Ovo je ovdje, znači, Gracie Chen iz mjenjačnice BitGet, međutim, čovjek s kojima se mi bavimo ovdje je ova ovdje silueta. Ova ovdje silueta biti će sada jako važno da stavimo fokus. Zašto ja mislim da bi ovaj kit, kad se otkrije njegovo ime, možda mogla biti jedna prijelomna točka kada će ljudi napokon reći oh my god, dobili su i njega. Ova priča je zaista velika. Idemo sada vratiti se na korak natrag. Zašto ja mislim da je to The Weeknd? Ko je The Weeknd, sad se pitate? Ok, pošteno, imate se pravo pitati, ali idemo korak po korak. Znači, H, V, E, E, K,
NND. To je poznati kanadski reper, čovjek koji ima samo na Twitteru 17 milijuna pratitelja. Jako važna stvar. 17 milijuna i 300 tisuća pratitelja. Najveći igrač koji se povezuje sa ovom pričom u ovom trenutku. I sad, kakva je uopće poveznica nekoga koji ima 17 milijuna pratitelja na Twitteru? Što on to može donijeti projektu Hello Killer Whale-u i da li je on uopće taj? Idemo korak po korak. Ovdje je Binance. Mjenjačnica Binance i The Weeknd su sklopili službeno partnerstvo. Znači, mjenjačnica Binance i on imaju službeno partnerstvo objavljeno na službenim stranicama Binance-a. Evo ga ovdje, znači 13.3.2023. godine i NFT-evi i sponzorirali su, znači, njegovu globalnu stadion turneju. Ovo je Binance.com, službena stranica od Binance-a na kojoj su oni podijelili, znači Binance, znači Live Nation, Weeknd, sve, znači kompletna službena njegova turneja i Binance je ovdje službeni partner. Ovo je jako važna činjenica za naše lagano vezanje cijele ove priče. Uspoređivat ćemo sada i siluetu, doćemo do svega toga, međutim, zašto je sada ovaj prvi korak toliko važan? Znači, povezali smo našu prvu poveznicu, najveća minjašnica na svijetu, 120 milijuna korisnika, oni su njemu sponzori, partneri, surađuju. E sada ovako, Binance je vlasnik koji market cap mjenjašnice? Binance je vlasnik coin market cap, ne mjenjašnice, sam rekao mjenjašnice, povlačim. Binance je vlasnik coin market capa, najpopularnije stranice na svijetu na kojoj svi živi provjeravaju svoje cijene kriptovaluta, prate trendove, prate sve živo, znači 30 milijuna posjetitelja mjesečno, broj jedan, nitko drugi im nije ni do koljena po broju posjeta. Binance je vlasnik CoinMarketCap-a i to je ok. Na CoinMarketCap-u imamo 25.000 kriptoprojekata. 25.000 kriptoprojekata i taj CoinMarketCap odlučuje od njih 25.000 samo sa jednim projektom napraviti suradnju. Samo sa jednim projektom i to je Hello. Znači, Binance je partner od, CoinMarketCap je partner od projekta Hello, službeni partner, potpisan ugovor i CoinMarketCap je koproducent. Znači, kompanija koja je u vlasništvu od Binance-a je službeni koproducent Killer Whale Show-a i partneri u ovoj priči. Idemo dalje, sad je ovdje jedna priča meni jako zanimljiva. Taj Hello Labs, kompanija Hello Labs, oni ne rade samo show Killer Whales, oni rade i CryptoCrypts, oni rade i NFT priču i rade igrice. Igrice su sad jako zanimljive u ovoj ovdje priči, zato jer je Hello Labs izbacio igricu u kojoj koriste, znači, ova igrica i u jednom levelu u toj igrici se njegova glazba koristi. Koristi se njegova glazba i tu se sad lagano priča postaje ozbiljna. Koristi se njegova glazba i koje ja sad ovdje poveznice vidim? Ok, koje poveznice? Binance i on već imaju suradnju. CoinMarketCap i Hello već imaju suradnju. Posljedično Hello i Binance možemo očekivati listanje na Binance, mislim da je 1/1. Nemojte shvatiti kao financijski savjet, kao kripto savjet, mi ovdje samo istražujemo. Kripto tržište je rizično, uvijek u kripto tržište, u kripto svijet ulažite i ulazite isključivo nakon vašeg vlastitog istraživanja. Znači, ovo nije savjetnica, ja financijski niti kripto savjetnik, samo povezujemo priču. Međutim, idemo dalje. Gdje je sad on u ovoj priči na nekom većem levelu? Mi ovdje gledamo, znači, na službenim stranicama Binance-a, mi gledamo, znači, ovu siluetu od tog kita koji još nije imenovan i koji je uključen u cijeli projekt. Mi gledamo ovdje ovu siluetu lijevo tog tipa i jednostavno ne mogu se oteti dojmu, a da me ne podsjeća jednostavno na njega. Znači, mene ovo ozbiljno podsjeća na njega. Ljudi,
mi kad gledamo znači ovo ovdje, evo recimo mi sad, pogledajte ovo. Pogledajte formu lica koja se spaja gore sa kosom i zaokružuje se i njegova lijeva strana ovdje, ovaj ravni dio, ova čupa ovdje lijevo. Idemo se vratiti na hello. Pogledajte ovog tipa ovdje. Znači, iste crte lica koje se spajaju sa kosom, zaokružuje se okolo i ovdje sa lijeve strane njegove, isto imamo ovdje ovaj mali usjek, jednostavno sve me više podsjeća da bi to mogao biti on. Kužite? Jednostavno, imam neki osjećaj, evo, pogledajte ovdje u sliku. Znači, evo, točno ovdje, lijeva strana, malo loše ošišana ili je to tako ostalo i možda su oni baš tu sliku koristili. Pogledajte ovo. Jednostavno, ne mogu se oteti dojmu da bi to zaista mogao biti on. Što vi mislite? Ljudi? Ljudi, što vi mislite da li je ovo novi kit? Što vi mislite da li je on novi kit u Killer Whale Show? I sad zamislite vi, imamo sina od Snoop Dogga. Ako ne znam da li ste primijetili, međutim ovdje u ovim prvim epizodama, u ovim prvim snimanjima što oni prikazuju, nema sina od Snoop Dogga. Skaramucci, Nafal, ovo su ove prve snimke sa snimanja, jednostavno čisto da vidimo produkciju, koliko je tu kamera uključeno, koliko je tu svega, znači ovdje nigdje nemamo sina od Snoop Dogga. Onda idemo dalje, kad pogledamo vamo, Gracie je objavila jedan jako zanimljiv sadržaj, sad ćete vidjeti prije kad je ona to objavila, prije dan, dva. Evo, pogledajte vi tu produkciju što je Gracie objavila. Znači, isto tako, kućice za snimanja, stilisti, make-up, jednostavno, pogledajte vi koja je to produkcija. Znači, to je studio gdje je Batman sniman. Ni ovdje ne vidimo sina od Snoop Dogga, znači Cordella. Znači, na što me sad to sve vuče? Mislim da ta emisija u kojoj će biti, recimo ta glazbena priča, Web3 i tako dalje, da će se tek snimat. I taj kit koji još nije objavljen, mislim da će on biti u toj postavi sa Cordellom, sa sinom od Snoop Dogga. I onda ovog tipa mogu uklopiti tu. I sad zamislite, dođu im tamo neki glazbeni projekti, neki drugi projekti koji nisu samo finance i mi napravili novu mjenjačnicu. Oni su rekli, za svaki segment će biti kitovi koji najbolje poznaju taj segment. I sada, ako je ovaj tip novi kit, ovaj ovdje, poznata zvijezda, 17 milijuna followera, samo na jednoj društvenoj mreži, mega igrač, i ovdje su ga i stavili kraj Cordella, kraj sina od Snoop Dogga. Ako su njih dvojica u nekima od epizoda jedni od ključnih uloga, mi ovdje doslovno možemo pričati o show koji će biti mega popularan, koji će imati strašne dosege. Što vi mislite? Da li je to ovaj? Da li je to ovaj? Da li se radi o nekom drugom? Ja zaista ne znam. Napišite mi neko mišljenje. Ja sam jednostavno tako happy što sam ovo otkrio tamo u drugom mjesecu, što smo to našli tako rano, u tako ranim fazama, i jednostavno tako se dobro osjećam zbog ovog projekta kad malo pogledam. E, još jedna stvar, vi koji možda koji želite trgovati sa ovim projektom, kupovati, prodavati, možda i prvi put ući ili bilo što, trenutno najbolji uvjeti, najbolji fee, najbolji withdraw fee, trenutno baš najbolji uvjeti su na MaxC od svih mjenjačnica, tako da imate u opisu ovog videa i link za MaxC na još neki mjenjačnicama, međutim u trenutku je na MaxC može najbolji uvjeti. Samo 12.500 holdera, market cap samo 22 milijuna, od top 15 mjenjačnica ovaj projekt još nije ulistan u top 10, u 10 od 15 najjačih, toliko prostora još imamo, početkom 9. mjeseca će se show tek početi emitirati. Ovi kitovi koji su sada kad se zbroje imaju doseg od preko 5 milijuna ljudi, pa vi razmislite.